Zdravo, dobrodošli na naš YouTube kanal Origami na dlanu. Danas ćemo praviti origami modularni venac od jesenjeg požutelog lišća. Potrebno nam je 8 papira kvadratnog oblika 15 puta 15 cm. Za ovaj venac uzet ću 4 zelenkasta, 2 žuta i 2 narandžasta lista. Pravimo prvi modul. Presavijemo kvadrat na pola tako što poklopimo naspremne ivice kvadrata, a dole pritisnemo da ocrtamo liniju. Otvorimo model pa savijemo jednu polovinu na pola tako što njenu ivicu poklopimo sa tom srednjom linijom, a dole pritisnemo da ocrtamo novu liniju. I drugu polovinu savijemo na isti način, poklopimo ivicu sa srednjom linijom i pritisnemo da ocrtamo liniju. Zatim okrenemo model. Savijemo model na pola tako što poklopimo dve kraće ivice ovog pravougaonika i pritisnemo sa druge strane da ocrtamo liniju. Ovaj gornji sloj stavit ćemo na gore, poklopimo ivice i pritisnemo da ocrtamo liniju. A zatim okrenemo model i sa druge strane savijemo ovaj preostali sloj na gore, poklopimo ivice i pritisnemo da ocrtamo liniju. Sada ćemo otvoriti ovaj jedan deo, lepo poravnjati ivice i pritisnuti, a zatim ćemo sa druge strane otvoriti i ovaj drugi deo i ovdje pažljivo poravnjati ivice i sve lepo pritisnuti da nalegne. Okrenemo model sa druge strane, pa otvorimo i ovaj treći deo. Poravnjamo ivice i lepo pritisnemo, pa zatim otvorimo i ovaj posljednji četvrti deo. Ponovo sve pažljivo poravnjamo i još jednom sve lepo pritisnemo. Ovaj jedan kraj ćemo sada po ovoj liniji ovdje presaviti i lepo pritisnuti, a zatim polako ćemo podići i raširiti, a zatim poklopiti ovaj vrh sa centrom i lepo raširiti i pritisnuti i dobiti ovaj kvadrat. I drugi kraj savijamo po ovoj liniji ovdje, a zatim podignemo i raširimo, vrh poklopimo sa ovom srednjom tačkom, pritisnemo. Zatim okrenemo model sa druge strane, savijemo i ovaj treći kraj po ovoj liniji ovdje i pritisnemo. A zatim otvorimo, poklopimo vrh i lepo pritisnemo. Na kraju i ovaj četvrti deo presavijemo preko ove linije, lepo pritisnemo, pa i njega otvorimo, poklopimo ovaj vrh sa srednjom tačkom, otvorimo model i sve lepo pritisnemo još jednom. Ivicu ovog jednog kvadratića poklopamo sa srednjom linijom i pritisnemo ovdje da ocrtamo liniju, a zatim i drugu ivicu poklopimo sa srednjom linijom da bude simetrično, sve lepo pritisnemo. Ovaj trouglić savijemo na dole i pritisnemo, a zatim vratimo nazad pa otvorimo i ova dva kraja izvlačeći na gore i ravnjajući ove ivice sa jedne i sa druge strane. Na isti način ćemo saviti i ovaj drugi kvadratić, jednu pa drugu stranu,
Savijemo ovaj trouglić, podignemo, a zatim otvorimo ravnjajući ivice sa jedne i sa druge strane. Savijemo i treći kvadratić na isti način, pa otvorimo i poravnjamo ivice. I na kraju savijemo i ovaj četvrti kvadrat, jednu pa drugu ivicu, pa ovaj trouglić. I sve lepo otvorimo i poravnjamo ivice. Na kraju sve lepo pritisnemo da poravnjamo. Preklopimo model po ovoj liniji, a zatim ovaj trouglić savijemo na jednu stranu, pritisnemo, pa uvučemo ispod ovog ovde lista. Poklopimo model i po ovoj drugoj liniji, savijemo ovaj trouglić na suprotnu stranu, pritisnemo i uvučemo ispod ovog drugog lista. Okrenemo model, a zatim poklopimo ova dva vrha i pažljivo poravnjamo ove ivice sa zadnje strane, a zatim ovaj zadnji deo savijemo na dole što više možemo, izvučemo i lepo pritisnemo. Okrenemo model i još jednom sve pritisnemo da što bolje poravnjamo. I to je to. Naš prvi zeleni modul je gotov. Potrebno je još 3 zelena, 2 žuta i 2 narančasta dela. I naravno, već sam ih pripremila, pa možemo krenuti sa formiranjem našeg venca od jesenjeg lišća. Uzimamo jedan zelen list i na njegov ovaj donji kraj nanosimo lepak. Zatim uzimamo jedan žuti list, okrenemo ih sa druge strane i u džepić ovog žutog lista uvlačimo ovaj vrh zelenog i lepo pritisnemo da se sve zalepi. Sada na ovaj kraj žutog nanosimo lepak, pa uzimamo zeleni list, u zadnji džepić zelenog dela uvučemo ovaj vrh žutog i sve lepo pritisnemo. Zatim nanosimo lepak na vrh ovog zelenog i uzimamo narandžasti listić i u zadnji džepić uvlačimo vrh ovog zelenog. Vrh narandžastog, zatim uvlačimo u džepić sledećeg zelenog dela. Pa zatim vrh tog zelenog dela uvlačimo u džepić sledećeg žutog. Pa onda vrh ovog žutog uvlačimo u džepić sledećeg zelenog. Pa vrh ovog zelenog uvlačimo u džepić preostalog narandžastog dela. I na kraju spojimo ovaj osmi i prvi deo tako što vrh ovog narandžastog namažemo lepkom i uvučemo u zadnji džepić ovog zelenog dela i još jednom sve lepo pritisnemo. I to je to. Naš venac od jesenjeg lišća je gotov.
Ako vam se sve ovo dopalo, kliknite na like. Ako još uvijek niste, kliknite na subscribe. Možete nas posjetiti na našim društvenim mrežama i na sajtu origaminadlanu.alexsoft.net. Ostanite uz naš YouTube kanal Origami na dlanu.